Pozdraviti ministra gospodarstva i održivog razvoja, gospodina Damira. Na dolasku, prije svega želim zahvaliti našim domaćinima, zapravo danas počeo kod Pirovca ujutro, pa nakon toga u Vodicama, gradonačelnik u Cukrovu, nakon toga evo bili smo posjetili i gradilište na potezu Srima i Adrija. Sada zahvaljujem i gradonačelniku Puriću, drago mi da smo ovdje, nismo u samom centru grada, ali smo ovdje na jednom vrlo važnom prostoru, dakle prostoru Bikarca d.o., odnosno trgovačkog društva u vlasništvu grada Šibenika. Ja bih rekao da ovo što smo danas imali i prilike vidjeti ovdje, ali prije svega i prilike čuti, doista pokazuje da grad Šibenik, vodstvo, gradsko vodstvo grada Šibenika zna kako stvarima treba upravljati. Kada govorimo o ovome što smo danas imali vidjeti od Pirovca, Vodica i Srime, odnosno Jadrije, tu moram napomenuti, dakle, radi se o dvije aglomeracije, dakle, konkretno ove prve Pirovac Tisna jezera, vrijednosti od 53,53 milijuna eura. Radi se o ove druge aglomeracije koje se tiče Vodice, Tribunja i Srime u vrijednosti 61,8 milijuna eura i ovo gradilište koje smo obišli, koje obuhvaća zapravo dio sustava grada Šibenika, ali ono što je najbitnije, upravo ovaj podzemni cjevovod za otočne skupine u arhipelagu, ako mogu tako reći, grada Šibenika. Čuli smo sad gdje je Bikarac u cijeloj priči, odnosno u kojoj fazi su oni. Jesu oni onda na vrijeme ili među prvima krenili ili ostali kaska do brane? Pa svaki je u nekoj svojoj fazi, dakle od tih 11 centara za gospodaranjem otpadom imamo riješen slučaj u Istarskoj, Primorsko-goranskoj, ovdje u Šibensko-kninskoj županiji, imamo sve tri RCGO-a koji trenutno jesu u fazi faziranja, odnosno ishođenja, odnosno pronalaženja načina financiranja. Vi znate da je to ona metoda 80, 20, 10 što se tiče financiranja, ove nacionalne komponente, vlastite komponente. Prema tome, sa svima se vode razgovori. Evo, neki dan su bili i predstavnici, kada govorimo o piškovni ciste, jedan RCGO, dakle, koji je zadužen za one četiri sjeverne županije. Prema tome, intenzivni su ovoga razgovori. Ne bi ja sad vrednovao, ja samo hoću reći da je ovaj doista centar za gospodarenje otpadom jedan pozitivan primjer. Dakle, svih 11 centara za gospodarenje otpadom su na neki način nacionalno pitanje. Samo gospodarenje otpadom je doista, ja bih rekao, pitanje ili problem, ako hoćete, s kojima se doista moramo intenzivno baviti. I zato jesam danas ovdje da pokažem da ovaj jedan pozitivni primjer, da ih ima, ima ih još. I to je nešto čemu, uz sve one stvari koje jesu obuhvatom kao ministarstvo, to isto želim otvarati teme, pričati, komunicirati i rješavati ih u konačnici. Dobro, jeste li bili na sastanku s Tomaševićem ili namjeravate? Namjeravam, apsolutno. Mislim, kao što su i ovi centri za gospodarenje otpadom bitni, bitnije naravno ove koje se tiče grada Zagreba, obzirom da se radi o četvrtini ovoga populacije koja živi na jednom užem.